Dobar dan i dobrodošli na još jedan video Hajvanera. Danas imamo jedan jednostavan video za početnike i samo malo. Evo tu, znači zatražio je ovaj video je SDASD24325. Ok, on bi htio da mu pokažemo kako mi skidamo wallpapere za naš desktop. Kao što mislim, to većinom svi znaju, znači samo se kopira i... Ali nije bitno, izgleda da neki ljudi ne znaju, pa ćemo pokazati za one koji ne znaju. Znači, on hoće wallpaper u HD rezoluciji 1080p, to je za danas najjača rezolucija koja postoji. Znači, idemo na naš browser, bilo koji, Firefox, Chrome, nije bitno. I ukucate download 1080p wallpapers. Kao što vidite, otvorit će se mnogo stranica, nije bitno na koje ćete ići, možete ih pretražiti sve. I kliknemo, ja ću kliknuti na ovu prvu. I ovdje, kao što vidite, su najpopularniji wallpaperi trenutno. Ja ću potražiti, recimo, pošto ima mnogo ljudi pitalo i za naš Tomb Raider wallpaper koji smo koristili, znači ići ćemo ovdje, imate razne wallpapere koji su raspoređeni, znači ima sport, space, priroda, muzika i tako dalje. Ja ću ići na games, pošto Tomb Raider je igra. Kao što vidite, ovdje ima mnogo različitih igara, ima God of War na primjer, jako dobar wallpaper, da vidimo kako to izgleda. E, sad kliknemo na sliku i ovdje s desne strane vidite rezolucije koje imaju. Ovdje nema, znači ova slika ne postoji u HD rezoluciji. Tako da to me i ne zanima, zato što ja hoću u HD rezoluciji jednu sliku. Da vidimo dalje šta ćemo još. Evo ga, Tomb Raider. Znači, skoro cijela slika je crna i s desne strane imamo Tomb Raider, što je ok. Tako da vam ne buni kad imate ikonice sa strane. Ako je slika jako šarena, onda je malo teže naći ikone koje tražite. I kliknemo naći na 1080p HD. Kliknemo na to, otvorit će se još jedna stranica i kao što vidite, to je slika u punoj veličini. Na slici kliknemo desni klik, Save image as, na engleskom, ne znam točno kako će, ovisi na kojem ste jeziku. Uglavnom, treća opcija od uzgora bi trebala biti. Nešto, sačuvajte sliku, ako je na našem, na primjer, hrvatskom, bosanskom ili srpskom, onda će vam pisati sačuvajte sliku kao. Znači, kliknemo na Save image as, pitaće vas gdje, znači ja ću dati desktop i kliknem Save. I sad mi pokaže da je skinula tu sliku. I ovu stranicu mogu zatvoriti, samo mogu ići dalje, tražiti slike koje me zanimaju. Ima, kao što vidite ovdje, milion različitih slika. Znači, kad ste sliku skinuli, možete zatvoriti browser i ovdje moj Tomb Raider slika. Znači, kliknem na nju desnim klikom i idem Set as Desktop Background i kao što vidite, imam background ovaj Tomb Raidera. Sad, ako tražite nešto točno, znači specifično i ne želite samo onako švrljati okolo po stranicama i tražiti nešto, znači otvorite browser, kliknite na slike. Ja koristim Firefox za Google, nemam za Chrome i ove ostale, ne znam, morat ćete malo snaći jer njih ne koristim, ja sam uvijek na Firefoxu, znači slike. I ovdje ukucate, znači, šta vas zanima. Recimo, kiteboarding napravimo. Slike. E, izaći će isto mali milion slika, ali kao što vidite, izaći će same slike. Neke od ovih slika se ne mogu skinuti, ali većina se može skinuti. Znači, i vas zanimaju, znači, samo velike rezolucije. Ovdje su sada pokazuje sve moguće rezolucije
ovaj slika, znači od najmanje koja je veličine avatara do najveće koja je u HD rezoluciji. E, sad, da bi vam pokazalo samo velike slike, ovdje s lijeve strane vidite imate bilo koje veličine slike. Sad su sve veličine slike, imate velike, srednje, ikona i tako dalje. Točnu rezoluciju znači da odaberete i uglavnom ja kliknem uvijek na velike. I ovo su većinom od HD do Full HD rezolucije slika. Znači odaberite sliku koja vam paše. Znači ja ću uzeti ovu prvu. I kliknemo ovdje, opa, malo pobjeglo. Možemo ovdje naprijed desni klik i view image. Tu će biti ovako mala slika. Znači morate biti malo brži. Znači kad kliknete na sliku, prije nego što se slika otvori s desne strane će biti u punoj veličini. Tako nešto će pisati. Znači tu, evo ga, u punoj veličini, kliknite na to. Evo ovdje naprijed imamo ponudu za skinuti ovaj wallpaper, znači možemo ga i ovako skinuti. Kao i na onoj stranici su wallpaperi, ali samo malo da nađem neku drugu koju mi ne da da skinem. Naprimjer, upravo ovdje ovo. Znači, punoj veličini morate kliknuti ovdje, ili na sliki stisnite desni klik i view image. I kad se slika otvori stisnite desni klik, save image as na desktop i save. I to je to. Sad kad to spustimo, ovdje je slika. Desni klik, set as desktop background i dobijete sliku koju ste skinuli u HD-u. To bilo to, hvala na pitanju, na gledanjima, na subscribe-anju i vidimo sljedeći put.